U ovom početku sezone, Igor Bišćan je ubrao plodove dviju ključnih pogrešaka koje su napravili glavni igrači Dinama. Unatoč buci koju su te greške izazvale, nemoguće je ignorirati sjajnu izvedbu jednog igrača posebno. On može biti ključan za Dinamov povratak. Želite li znati više? Onda nam se pridružite. I ne zaboravite se pretplatiti kako biste ne propustili nijednu vijest o svom omiljenom timu. Bez sumnje, Josip Mišić je bio zvijezda utakmice, nadmoćno nadigravši Hajdukov vizni red, koji mu se činio nemoćan. U ključnim okršajima, Mišić se istaknuo, pobjeđujući u polovici od 8 dvoboja u kojima je sudjelovao. Njegovi dodavanja su bila gotovo savršena, samo 9 pogrešaka u 105 pokušaja. On je dominirao terenom, a ni Krovinović ni Pukštas ga nisu uspjeli zaustaviti. Izvršavajući Bišćanove upute, ubrzao je igru Dinama sa brzim, preciznim i pametnim dugim dodavanjima. Sada Mišić treba podršku ostalih igrača iz sredine terena kako bi njegove maestralne igre bile još uočljivije. Ali ima još. Alžirski viznjak Acine Titraoui trebao bi stići idući tjedan, povećavajući konkurenciju na toj poziciji, nešto što Bišćan nestrpljivo iščekuje. Osim toga, mladi Petar Sučić se istaknuo na treninzima i svi oni bi mogli biti značajno pojačanje za Mišića. On će, kao i uvijek, pružiti svoj rad na najvišoj razini, služeći kao primjer za mlade igrače da uče od njega. Jeste li zadovoljni? Pretplatite se na kanal, ostanite povezani s nama i budite prvi koji će saznati sljedeće novosti. Do sljedećeg puta.